Hrast pokret za uspješnu Hrvatsku sazvao je danas ovu preskonferenciju vezano uz namjeru hrvatske vlade da proda Hrvatsku poštansku banku i Croatia osiguranje. Dakle, ovaj potez svjedoči o nesposobnosti vlade da upravlja našim zajedničkim dobrima, da čuva nacionalne resurse i sve ono od čega bi Hrvatska mogla imati budućnost kada bi se ovim tvrtkama sada još uvijek u državnom vlasništvu većinskome upravljalo odgovornije. Ono što nas posebno smeta je činjenica da u isto vrijeme kada vlada najavljuje da bi prodajom ovih tvrtki zaradila oko 650 milijuna kuna, da Europa Press Holding EPH duguje ukupno čak i veći iznos od tog iznosa. Zanima nas radi čega hrvatska vlada i gospodin Linić kao ministar ne krene jednako odlučno rješavati taj dug, naplatiti taj dug, i samim time bi se ova prodaja bi bila suvišna. Također želim upozoriti na činjenicu da Croatia osiguranje je tvrtka koja je unatoč tome što je dugo godina bila zapravo servis za zapošljavanje stranačkih poslušnika, unatoč činjenici da kompletnu upravu su zapravo kao na bubnju odlučivale stranke koje su činile vladajuću koaliciju, i unatoč postojanju velikog broja konkurentskih tvrtki osiguravajućih na tržištu je bila profitabilna i uspješna. Samim time to svjedoči da bi uz odgovornije upravljanje ovo moglo biti također firma koja bi imala puno veći potencijal nego li što je to danas. Također kao Hrast upozoravamo na još jednu veliki problem, a to je okruženje koje ova hrvatska vlada podupire kao i ova prethodna, a to je okruženje koje promovira podobnost, stranačku poslušnost i nesposobnost. Hrast želi u hrvatsko društvo, dakle, ukorijeniti potpuno suprotno od ovoga što ove antikulture koju danas imamo u našem društvu, dakle, jedan novi sustav baziran na sposobnosti, na mladim ljudima, na onima koji mogu donijeti rješenje za sve goruće probleme u Hrvatskoj. Hrast duboko vjeruje da probleme ne mogu rješavati oni koji su ih stvorili, već jedino novi, nepotrošeni ljudi koji su stručni, koji vole ovu Hrvatsku i koji će promijeniti lice politike.